Uoči najradosnijeg kršćanskog blagdana, Božića, u kapeli Katoličke gimnazije u srijedu 18. prosinca otvara se izložba božićnih jaslica. Ova posebna izložba, koju čine djela učenika Katoličke gimnazije te hrvatskog jasličara Danijela Šimunovića, ujedinjuju tradiciju, umjetnost, vjeru, svakidašnjicu u jedinstven doživljaj priprave za Božić. Jaslice kao jednostavan i radostan navještaj od tajstva, utjelovljenja Božjega Sina, nadahnjuju srca mnogih i podsjećaju na evanđeosku poruku ljubavi i nade. One su, kako je kazao Papa Franjo, poput živoga evanđelja koje svakoga promatrača pozivaju da prodre dublje u misterij Kristova rođenja. Jaslice predstavljene u kapeli Katoličke gimnazije plod su truda i kreativnosti učenika škole te samog Danijela Šimunovića, jednog od najistaknutijih hrvatskih jasličara. Njegov rad krasi brojne izložbe i događanja, a njegova umjetnost nadilazi granice Hrvatske, stoga su Danijelove jaslice 3 puta predstavljene na međunarodnoj izložbi u Rimu 2011., 2015. i 2018. godine. Njegove radove publika je imala priliku vidjeti na zagrebačkim izložbama, županijskim svečanostima, a obogatio je i adventska događanja u Austriji. Inspiraciju crpi iz vlastitog duhovnog, ali i svakodnevnog života, vjere i osobne povezanosti s tradicijom. Jaslice kao božićna tradicija svoj početak imaju u 13. stoljeću, kada je Sveti Franjo Asiški 1223. godine u Greču prvi put uprizorio žive jaslice. Ova simbolična gesta, koja je spojila umjetnost i vjeru, odrazila je njegovu želju da na jednostavan i neposredan način približi misterij Isusova rođenja ljudima. Upravo zbog tog čina prošle 2023. godine proslavljena je 800. obljetnica živih jaslica. S vremenom su jaslice u obliku drvenih, keramičkih ili papirnatih prikaza postale nezaobilazni dio božićnih običaja diljem svijeta. Na hrvatskim prostorima tradicija jaslica ukorijenila se u 18. stoljeću, ponajprije u crkvama, ali i u domovima, gdje su postajale središnji simbol obiteljskog slavljenja Božića. Izložba jaslica u našoj školi više od umjetničke postave. Ona je poziv na razmatranje o ljubavi, toplini obiteljskog doma i radostima koje su utjelovljene u Božiću. Kroz radove Danijela Šimunovića, naših učenika i njihovih obitelji, posjetitelji su pozvani ne samo uživati u ljepoti izloženih jaslica, već i otvoriti svoja srca za poruku Božića. Slavljenje rođenja Isusa Krista, Spasitelja svijeta. Naša izložba svjedoči o trajnosti i ljepoti tradicije koja spaja generacije, te nas podsjeća da su božićne jaslice ne samo dio povijesti, nego i živo svjedočanstvo vjere koje nas povezuje s izvornim duhom Božića. Ovom aktivnošću imali smo za cilj da učenici uz kreativni rad promišljaju o događajima Isusovog rođenja, a samom izložbom želimo omogućiti da naši posjetitelji, dolazeći ovdje u našu kapelicu Katoličke gimnazije, u ozračju svete obitelji zadobiju mir koji će nositi i živjeti u svojim domovima u ove svete dane. Laudetur Jesus Christus.